Direktor Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine Himzo Selimović podnio je ostavku. Kao razlog naveo je da ne može jamčiti sigurnost članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Selimović je rekao kako u takvoj situaciji ne želi snositi odgovornost za moguće posljedice. Upozorio je kako policija raspolaže podacima da će pojedinci iz skupine i idućih dana pokušati zloupotrijebiti prosvjede građana i nastaviti sa rušenjem, što bi, kako kaže, moglo dovesti i do nesagledivih posljedica. Rekao je da međunarodna zajednica, odnosno Europska unija, treba razmisliti o međunarodnim vojnim snagama u Bosni i Hercegovini ako se ovo ponovi. Ukazao je i na problem nesuradnje policijskih tijela na različitim razinama u državi, posebice u trenutku kada je ugrožena sigurnost Bosne i Hercegovine. Mi smo i taj dan, obzirom da je bio ugrožen objekat predsjedništva Bosne i Hercegovine, tražili i angažovanje specijalne policijske jedinice SIPE i kolege su odgovorili da nemaju zakonsku nadležnost da te kapacitete stave u funkciju. Nisam niti mogu prihvatiti da sam kriv za tu situaciju, ali ja sam odgovoran čovjek i sutra kad me članovi predsjedništva budu pitali da li garantujem sigurnost da članovi predsjedništva i drugi uposleni u predsjedništvu mogu potpuno bezbjedno i u normalnim uslovima doći na posao, u ovim uslovima stalnih tenzija ja to ne mogu garantirati. I kao odgovoran čovjek ja ću pismeno obavijestiti nezavisni odbor Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine da podnosim ostavku.